Uvijek volimo vidjeti ovakve kadrove, ali čuti ovako dobre vijesti. Vicko, hvala ti lijepa. Mi ćemo nastaviti o turizmu, ali ovom kontinentalnom. Po prvi puta Turistička zajednica Grada Zagreba i Turistička zajednica Zagrebačke županije udružile su snage i to u zajednički projekt. Predstavit ćemo novu turističku kampanju Zagrebačke županije i Grada Zagreba, blizu grada, blizu srca. Gospođa Ivana Alilović je direktorica Turističke zajednice Zagrebačke županije. Dobro jutro. Dobro jutro vama. I gospođa Petra Mašić-Buljan je direktorica sektora za promociju i poslovni turizam Turističke zajednice Grada Zagreba. Imamo puno pitanja, no pratite li koliko je stranih turista trenutačno u Zagrebu, u Zagrebačkoj županiji? Je li potop ili ipak ima nade? Pa evo, mi se nadamo da ćemo u narednom periodu, kada krene naša kampanja, imati veći broj turista na području Zagrebačke županije, naravno i Grada Zagreba. Nama je jedan veliki pad nastupio uslijed pandemije COVID-a, tako da nužno je biti prisutan i osvijestiti cijelu skupinu koliko je važno turizam i dalje naglašavati na našem području. I misliti na budućnost. Naravno, uvijek. Nažalost, uz pandemiju tu je i potres, što je vjerojatno također utjecalo na broj turista u Zagrebu. Kako to da ste odlučili napraviti ovakvu zajedničku kampanju? Pa ideja ove kampanji postoji već duže vrijeme. Prvotna intencija je bila produžiti boravak gostiju u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji, a onda nam se dogodilo to što nam se dogodilo, dakle i pandemija i potres u isto vrijeme. Što je s jedne strane u ovom slučaju ispalo i dobro, zato što evo sad možemo komunicirati ovu kampanju u smislu zelenog, održivosti, boravka u prirodi, rekreacije, sigurnosti i distance koju ljudi u ovakvoj kampanji, putem ovakve kampanje na obje destinacije mogu održavati. Dakle, cilj je biti što više u prirodi. Tako je. Ali zapravo tu su dvije, lokacije, dvije cijeline se tu nekako susreću, malo zagrebačkih urbanih tema i zanimljivosti, odnosno ljepote prirode koja okružuje Zagreb. Da, kako volimo reći, turizam ne poznaje granice i po ovakvoj aktivnosti dviju turističkih zajednica po prvi puta mi smo ipak pokazali kako se može i u ovakvim situacijama jednako djelovati i na isti način pokazati ono što je najbolje i od Grada Zagreba i okolice. Sad, ovdje je riječ o konkretnoj destinacijskoj promidžbi. Što to znači, prevedeno na jezik laika? Evo, Petra. Destinacijska kampanja, možda je sretni izraz awareness kampanja ili održavanje svjesnosti da to postoji. Dakle, u ovo doba u kojem živimo, koje je vrlo neizvjesno, sve destinacije pokušavaju komunicirati nešto da bi ostali na tržištu i da bi jednog dana kad se stvari u turizmu pokrenu i kad se počne dešavati nekakav značajniji turistički promet, morate biti prisutni. Dakle, mi pokušavamo ovom kampanjom biti prisutni na svim tržištima, odnosno u ovom trenutku na tržištima koje su autodestinacije, dakle tržištima Slovenije, Njemačke, Austrije, Bosne i Hercegovine i naravno Hrvatske, kako bismo jednog dana tu kampanju mogli proširiti i na ostala tržišta kada se sve naravno u turizmu otvori, kad nam dozvoli da možemo putovati u onom punom obimu kako smo putovali prije pandemije. Da, jedan znači važan strani izraz koji koristite je taj awareness. Dakle, svjesnost o destinaciji, građenje svjesnosti. I važnost, a drugi je around ste ubacili, to bi bilo i zapravo tu bismo predstavili vašu web stranicu www.aroundzagreb.hr. Da, to je platforma na kojoj ćete moći naći sve ove aktivnosti i promociju i Grada Zagreba i Zagrebačke županije, u biti kako, na koji način provesti vrijeme kroz 3 dana na našem području. Što raditi, što posjetiti i koje doživljaje i uspomene ponijeti natrag u svoje domove. Do kad kampanja traje? Kampanja traje cijelo ljeto. Dakle, pandemija i potres su nas zaustavili u jednom dijelu promocije u smislu video materijala i tako dalje, to je još uvijek u izradi, tako da i to nas čeka. Za sad smo predstavili ovu platformu, ali trajat će cijelo ljeto. Ukoliko nam u jesen budu dozvoljavale situacija sa koronom i ovo što predviđaju ne izgleda baš dobro, ali vidjet ćemo, nastavit ćemo kampanju i dalje. Ta kampanja će se u svakom slučaju i u smislu turističke zajednice Zagrebačke županije i u smislu turističke zajednice Zagreba provoditi zajedno i sa svim ostalim kampanjama koje mi provodimo. Dakle, promoviramo sve različite vidove turizma od zdravstvenog, poslovnog, pa je ovo idealna platforma na kojoj možemo ponuditi posjetiteljima još nešto više.
Da, gledam taj popis zemalja kojima se obraćate. Što je s Talijanima? Che successo? Pratili smo naravno što se događa na našim emitivnim tržištima i osluškivali i prema tome shodno smo išli prema nekim elementima od prijašnjih godina naših potencijalnih emitivnih tržišta, autodestinacija i prema njima smo se odlučili okrenuti. Znači, Italijani uglavnom dolaze na obalu? Većinom je obala, kontinent im je tako jedna stavka koja možda nije toliko bio fokus proteklih godina i to nam je bio element s kojim ćemo mi kasnije nadograditi naš dio priče. Da, to bi onda bio novi izazov dovući Italijane u Zagreb. Mislim da je Istra tu prvijenac u tom segmentu. Postavi table i dalje ih usmjeravati prema Zagrebu. Onda ćete morati širiti i priču na stranim jezicima. Za sad ste uvrstili slovenski, engleski i njemački. Tako je, imamo 3 strana jezika i hrvatski, naravno, kroz te segmente smo uspjeli proširiti cjelokupnu skupinu koja je nama sada trenutno u fokusu sa ciljnom skupinom i vjerujem, kako je rekla Petra, kroz naredni period kada krenemo dalje, naravno sve u skladu sa epidemiološkom situacijom, naše promotivne aktivnosti će biti u nadogradnji. A što se tiče suradnje ove dvije turističke zajednice, koliko ste prije surađivali? Koliko planirate dalje razvijati suradnju? Surađivali smo i prije na nekim projektima, ne toliko intenzivno kao sada. Cijela ova platforma se u principu gradi već nekakvih 10 mjeseci. Ovo je recimo nekakav prvi ozbiljniji projekt i vidljiviji prema van, ali suradnja je postojala kroz nekakva događanja, promociju događanja u Zagrebačkoj županiji, kroz naš mjesečni program priredbi. Zatim tu je u jednom momentu bio Ivanin robot na zračnoj luci, Viktorija, koja je davala informacije. Tu je jedan zgodan projekt koji se odvijao negdje u 12. mjesecu prošle godine, ako se ne varam. Postoji suradnja, u stalnom smo kontaktu, ali evo sad smo prvi put sagradili jednu platformu koju ćemo nadograđivati i u budućnosti, novim sadržajima, drugačijim sadržajima, možda odemo malo i na nekakve blogove, vidjet ćemo, u svakom slučaju ideja ima i mislim da je ovo dobar početak jedne lijepe suradnje. Ova godina možda nije najbolja za početak, ali polako i idemo prema boljem, tome se svi nadamo. Kad već spominjemo budućnost, možemo spomenuti i kampanju Odmor nikad bliže, koja će se nekako nastaviti na ovo. Kampanja Odmor nikad bliže je mala županijska kampanja naše turističke zajednice. Mogu reći da je to kampanja koja je preteča ovom svem događanju, jer ono što je bila želja da mi istaknemo najbolje županijske turističke sadržaje kako bismo se uopće mogli uključiti u ovakvu jednu veliku nadogradnju sa turističkom zajednicom grada Zagreba. Naša kampanja je počela u lipnju ove godine, trajaće do kolovoza i usmjerena je prema domaćim turistima, da osvijestimo sve naše turiste kako je jedan odmor nikad bliže, pola sata od grada Zagreba, a naravno kao nadogradnja gradu Zagrebu. Evo sad kad već razgovaramo o svim stvarima koje brinu turizam Zagrebačke županije, kakvi smo sa smještajnim kapacitetima? Jeste li zadovoljni? Čega nedostaje? Pa u Zagrebu ja mislim da nedostaje ničega. Dakle, u principu hoteli se otvaraju, evo otvorili smo i odnosno mislim da su već se otvorila 2 nova hotela. Što se tiče privatnog smještaja, da tu ima malih problema vezano na potres. Neki od turističkih kapaciteta u privatnom smještaju su se nažalost zatvorili ili preusmjerili na drugi vid, odnosno u trajni najam. Situacija je trenutno takva da u gradu boravi oko 10.000 turista. Ponajprije su to naši gosti iz Hrvatske, ima nešto Njemaca, Talijana i tako dalje. Eto, nadamo se boljoj budućnosti, nadamo se što prijem pronalasku nekakvog lijeka, cjepiva, nešto što će riješiti ovu situaciju da možemo krenuti ponovo. I važno da smo spremni Jesmo. Za prihvat svih turista koji nam dođu. Evo, mi ćemo vam onda poželjeti puno uspjeha i da ova kampanja uspije. Nadam se i naši gledatelji koji nas gledaju u Bosni i Hercegovini, u Sloveniji, pa i u drugim zemljama poput Srbije, gdje također imamo puno gledatelja, da će se ovaj zajedno i doći u Hrvatsku. Sigurni smo, pazimo, čuvamo se epidemije, prema tome nema razloga da ne popijemo gemišt u okolici Zagreba. Crno-bela Plešivićka.